Otca i Sina i Duha Svetoga. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Otca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. Ovu svetu misu prikazat ću za sve nas ovdje prisutne, za sve naše drage župljane i za sve vas, draga braćo i sestre, koji ovu svetu misu pratite putem naše Vinkovačke televizije. Slavimo sedmu vazmenu, sedmu uskrsnu nedjelju, a u današnjem evanđelju slušat ćemo takozvanu Isusovu velikosvećeničku molitvu. Isuse, moli. Za koga? Za nas. Jer zna da nas ovaj svijet vuče k sebi i da nas želi udaljiti od Boga. Zna da smo slabi, zna da smo puno puta malovjerni, zna da se naša vjera zna biti mlaka i zato Isus za nas moli da budemo više Božji, da budemo više njegovi i da budemo pravi Kristovi svjedoci. Evo, zbog sve te naše slabosti, na početku ove svete mise ćemo se pokajati. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješim vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas za djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, mi vjerujemo da je spasitelj ljudskoga roda sada s tobom u slavi. Usliši na molitvu, daj da iskusimo njegovu prisutnost nama do svršetka svijeta kako je obećao. Po Gospodinu našem Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, po sve vijeke vjekova. Čitanje dijela apostolskih. U one dane ustade Petar među braćom, a bijaše sakupljenog naroda oko 120 duša, i reče: braćo, trebalo je da se ispuni pismo što ga na usta Davidova proreče Duh Sveti o Judi, koji bijaše vođa onih što uhvatiše Isusa. A Juda se ubrajao među nas i imao udio u ovoj službi. Pisano je doista u knjizi psalama: njegova kuća nek opusti, njegovo nadgledništvo nek dobije drugi. Jedan dakle od ovih ljudi što bijahu s nama za sve vrijeme što je među nama živio Gospodin Isus,
počevši od krštenja Ivanova pa sve do dana kad bi uzet od nas, treba da bude svjedokom njegova uskrsnuća. I postaviše dvojicu, Josipa koji se zvao Barsaba i prozvao se Just i Matiju. Onda se pomoliše, ti, gospodine, poznavao će svih srdaca, pokaži koga si od ove dvojice izabrao da primi mjesto ove apostolske službe kojoj se iznevjeri Juda da ode nam svoje mjesto. Onda baciše kocke i kocka pade na Matiju. Tako bi pribrojen 11 apostola. Riječ gospodnja. Bogu hvala. Čitanje prve poslanice svetoga Ivana Apostola. Ljubljeni, ako je Bog tako ljubio nas, i mi smo dužni ljubiti jedni druge. Boga nitko nikada ne vidje. Ako ljubimo jedni druge, Bog ostaje u nama i ljubav je njegova u nama savršena. Po ovom znamo da ostajemo u njemu i on u nama. Od duha nam je svoga dao. I mi smo vidjeli i svjedočimo da je Otac poslao Sina kao spasitelja svijeta. Tko ispovjeda da je Isus Sin Božji, Bog ostaje u njemu i on u Bogu. I mi smo upoznali ljubav koju Bog ima prema nama i povjerovali joj. Bog je ljubav i tko ostaje u ljubavi, u Bogu ostaje i Bog u njemu. Riječ gospodnja. Aleluja, aleluja, aleluja. Neću ostaviti nas i noća, govori gospodin, i ne mi doći ću hvala.
Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme Isus podiže oči k nebu i pomoli se. Oče sveti, sačuvaj ih u svom imenu koje si mi dao da budu jedno kao i mi. Dok sam ja bio s njima, ja sam i čuvao u tvom imenu njih koje si mi dao i štitio ih, te ni jedan od njih ne propade osim sina propasti da se pismo ispuni. A sada k tebi idem i ovo govorim u svijetu da imaju puninu moje radosti u sebi. Ja sam im predao tvoju riječ, a svijet ih zamrzi jer nisu od svijeta, kao što ni ja nisam od svijeta. Ne molim te da ih uzmeš sa svijeta, nego da ih očuvaš od zloga. Oni nisu od svijeta, kao što ni ja nisam od svijeta. Posveti ih u istini, tvoja je riječ istina. Kao što ti mene poslao u svijet, tako i ja poslah njih u svijet. I za njih posvećujem samog sebe, da i oni budu posvećeni u istini. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Draga braćo i sestre, ipak moramo na neki način priznati da se svi danas nešto mole. I vjernici, i nevjernici, i ateisti. Mole se danas i mladi, i stari, i bogati, i siromašni. Moli se i javno, i tajno. Prije ili kasnije, moli se. Svatko ima svoje želje, svoje potrebe, svoje ciljeve. I za njih se moli. Svatko od nas ima svoje molitve, male i velike, povremene i stalne. Ali, malo je onih koji se mole ustrajno, neprekidno, neprestano. Neprekidna molitva. Ona je blagoslov onih koji postoje među nama. Blagoslov onih koji se mole, ali ne za sebe. Mole se za druge. Oni mole strasno, žarko, ustrajno, neprekidno, neprestano. I zahvaljujući baš takvima među nama, za nas još ima nade. Jer baš takvi koji mole nesebično, koji mole za druge i koji u molitvi ne posustaju, oni čine razliku. Jer oni kompenziraju strašnu ljudsku navadu od postanka pa do danas, po kojoj čovjek neprestano krive molitve upućuje na krive adrese. Mole se ljudi, mole. Ali mole se moćnicima, utjecajnima, bogatima, slavnima. Mole se oholima, bešćutnima i zlima. I nadaju se mrvicama s njihovih prebogatih trpeza, nadaju se da će izmoliti nešto za sebe, a niti ne pomišljaju da moleći se i prosjačeći gube ono najvrijednije u sebi. Gube slobodu, gube dostojanstvo, gube ponos, gube sebe. I kada surova realnost ovog svijeta lažnih bogova, zlatne teladi, potrošenih idola i praznih veličina, ostavi čovjeka praznih ruku i ranjena srca, čovjek se tek tada u svom posljednjem času okreće od čitavog tog lažnog sjaja, od te monstruozne laži i pada nad koljena pred malom voštanicom, kleči pred raspelom, moleći se svome ocu.
Poput izgubljenog sina, čovjek se raskajan vraća domu svome, prepun nade i straha, radosti i zebnje, jer otac njegov na kućnom pragu stoji i čeka. Kako će otac odgovoriti na molitvu svoga izgubljenog sina? Kada se ljudi nađu oči u oči s teškim životnim izazovima, onda se okrenu molitvi. I to kao zadnjoj mogućnosti. Znam čovjeka koji se borio sa teškom bolešću. I dok su obitelji i prijatelji promatrali kako bolest postupno, ali sigurno uništava čovjeka, netko od njih reče, pa pokušali smo sve, mislim da je došlo vrijeme za molitvu. Ovdje je molitva potez očajnika, kojom se kada ništa drugo nije dalo rezultata, pokušava riješiti problem. Ali umjesto da molitva, draga braćo i sestre, bude naš posljednji očajnički pokušaj, ona bi trebala biti ono prvo što činimo. U današnjem evanđelju Isus također moli. Ovo nije Isusova posljednja molitva, ali je posljednja koju učenici čuju. Učenici su bili svjesni Isusove intimnosti s Ocem, pa su ga više nego jednom pitali, Gospodine, nauči i nas moliti. Ali danas ih Isus ne uči moliti, nego Isus moli za njih. I to moli upravo pred njima. Svjestan je da su ovo njegovi posljednji sati. Isus priznaje Ocu, ja više nisam u svijetu, no oni su u svijetu. Isusove riječi naglašavaju jedan jako veliki problem. Isus više nije u svijetu, ali mi jesmo. Jedna nemjerljiva tuga nadvila se nad učenike, ali i nad nas, jer i mi osjećamo nedostatak Isusove tjelesne nazočnosti među nama. Da, mi bismo žarko željeli da Isus sada tu među nama, da hoda, da je tjelesno prisutan, ali mi smo zaboravili jednu važnu stvar, da smo mi kao crkva tijelo Kristovo, kako kaže apostol Pavao. Terezija Avilska to jako lijepo piše kad kaže, Krist danas ima samo tvoje tijelo. Nema ruku, nema nogu doli tvojih. Tvoje su oči kojima Isus danas gleda sa suosjećanjem na ovaj svijet. Krist nema drugog tijela na svijetu sada nego tvoj. A budimo pošteni. Pa Isus je mogao svoju buduću nazočnost ovdje na zemlji ostaviti u daleko sposobnijim rukama nego što su ove naše. Nismo mi baš nešto posebno. Ne osjećamo mi neku posebnu moć koja teče našim venama. Naš se um pomuti, lako se umorimo, razočaramo. Još lakše odustanemo, podlegnemo napastima. Tako smo obični, smrtni, tako smo ljudski. Pokušao sam ja ne biti materijalist. Pokušao sam ja u glavi vrtjeti samo svete misli. Pokušao sam ja i svjedočiti. Pokušao sam i moliti duže od 10 minuta. Ali ustanovilo se da sam ja u svijetu i da sam, nažalost, dio svijeta i po svemu sudeći, slabo mi ide oslobađanje od svijeta. Ali Isus moli, moli Oca, moli za učenike, moli za tebe koji ovo slušaš, moli za mene koji ovo govorim. Isus moli ustrajno, u boli, u agoniji, moli za drugoga, moli neprestano. I što onda meni preostaje činiti? Samo jedno. Pasti na koljena i ponizno priznati svome Bogu sve svoje sumnje, sve svoje dileme, sve svoje grijehe. Moram položiti sve svoje propuste na oltar Božjega srca, tu u podnožju Kristova križa. Amen. Vjerujem u Boga, Oca svemogućega,
Obasjani svjetlom Božje riječi uputimo svoje ponizne prošnje nebeskom Ocu, ištući milost hrabroga svjedočenja Kristove prisutnosti među nama. Recimo mu zajedno, oživi Gospodine narod svoj. Oživi Gospodine narod svoj. Za tvoju crkvu, da u svim vremenima ostane vjerna Kristovoj riječi i njegovu duhu, molimo te. Oživi Gospodine narod svoj. Za papu, biskupe, prezbitere i đakone, da budu radosni navještitelji tvoga evanđelja, molimo te. Oživi Gospodine narod svoj. Za ljude cijeloga svijeta, da želju za pravdom, ljubavlju i mirom pokazuju zalaganjem za boljitak svih ljudi, molimo te. Oživi Gospodine narod svoj. Za sve kršćane, da se nepodijeljena srca zalažu za jedinstvo koje je tvoj sin molio prije svoje smrti, molimo te. Oživi Gospodine narod svoj. Za mlade, koji se sakramentom potvrde još tješnje sjedinjuju sa tvojim sinom, da ih oslobodiš od nemara za tvoja nadahnuća, molimo te. Oživi Gospodine narod svoj. Za našu zajednicu, okupljenu oko stola Isusa Krista, da obnavljana tvojom milošću neprestano raste u posvećenosti istini, molimo te. Oživi Gospodine narod svoj. Za naše pokojne, da po tvom milosrđu u vječnosti uživaju puninu radosti, molimo te. Oživi Gospodine narod svoj. Oče sveti, usliši molitve koje ti upućujemo po tvome proslavljenom sinu. Neka nas pronikne snaga Duha Svetoga, kako bismo u svim nevoljama i kušnjama ovoga života bili svjedoci uskrsnuća Isusa Krista, koji s tobom živi i vlada u sve vijeke vjekova. Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. Primi, o Gospodin, žrtvu iz svojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena, i na korist nama i čitavoj svoje svete crkve.
Primi, Gospodine, žrtvene prinose i molitve svojih vjernika. Daj da po ovoj svetoj službi i mi prijeđemo u nebesku slavu po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Gore srca. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da vazda i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine, sveti Oče, svemogući vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu. On se poslije svoga uskrsnuća svim svojim učenicima javno ukazao i pred njihovim se očima uzdigao na nebo da nas učini dionicima svoga božanstva. Stoga sav svijet na krugu zemaljskom klikče zanosnom vazmenom radošću, a i višnje sile i s njim anđeoske vlasti zajedno pjevaju pjesmu tvoje slave. Uistinu sveci Gospodine i pravo je da te sve stvorenje tvoje slavi, jer po svome Sinu Gospodinu našem Isusu Kristu, djelotvornom snagom Duha Svetoga svemu daje život, sve posvećuješ i neprestano okupljaš svoj narod da od istoka sunčanog do zapada prinosi čistu žrtvu imenu tvome. Stoga te smjerno molimo, Gospodine, udostoj se tim istim duhom posvetiti ove darove koje ti donosimo za žrtveni prinos, da postanu tijelo i krv tvoga Sina, Gospodina našega Isusa Krista, koji nam je povjerio slaviti ova tajstva. One noći, kad je bio predan, on uze kruh, tebi zahvali, tebe blagoslovi, razlomi kruh i dade ga učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, tebi zahvali, tebe blagoslovi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju sve, Gospodine, navješamo. Tvoje uskrsnuće slavimo. Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Zato, Gospodine, slavimo spomen spasonosne muke Sina Tvoga, veličanstvenog uskrsnuća i uzašašća u nebesku slavu, te iščekujući njegov drugi dolazak, zahvalno ti prinosimo ovu žrtvu živu i svetu. Pogledaj, Gospodine, prinos crkve svoje, onu istu žrtvu po kojoj si nam darovao pomirenje,
okrijepi nas tijelom i krvlju Sina svoga, ispuni njegovim svetim duhom, te u Kristu budemo jedno tijelo, jedan duh. Učinio nas Duh Sveti vječnim darom za tebe, da zadobijemo baštinu s tvojim odabranicima, s blaženom djevicom Bogorodicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima tvojim i slavnim učenicima i sa svima svetima. Uzdamo se da će nam njihov zagovor kod tebe uvijek pomagati. Molimo te, Gospodine, da ova žrtva našega pomirenja bude za mir i na spasenje svega svijeta. Crkvu svoju na putu zemaljskom utvrđuj u vjeri i ljubavi, zajedno sa slugom svojim papom našim Franjom i biskupom našim Đurom, sa zborom biskupa, sveukupnim svećenstvom i narodom što si ga sebi stekao. Usliši molbe ove svoje zajednice, koja tvojom milošću ovdje pred tobom stoji, sve sinove i kćeri svoje širom svijeta, ti blagi oče, milostivog sebi privedi. Našu pokojnu braću i sestre i sve koji u tvojoj ljubavi prijeđoše s ovoga svijeta, dobrostivo primi u svoje kraljevstvo, gdje se i mi nadamo zajedno s njima vječno uživati u tvojoj slavi, po Kristu našem Gospodinu, po kojemu sva dobra svijetu daješ. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi, Bogu Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napas, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavlja, mir vam svoj daje. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I s duhom tvojim. Pružite mir jedni drugima. Yeah.
Evo jaganjca Božjeg, evo ono koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Thank you.
Molimo se. Usliši nas, Bože naš spasitelju, i povim nam svetim otajstvima učvrsti nadu da će se na svemu tijelu crkve dovršiti što je počelo u Kristu našoj glavi, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog po sve vijeke vjekova. Amen. Draga braćo i sestre, posebnih obavijesti nema, sve je preko tjedna i u sljedeću nedjelju redovito. Uzmite župni listić pa pročitajte obavijesti. A sada na sve vas i sve vas koji pratite misu putem televizije, zazivam Božji blagoslov. Gospodin s vama, blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Bogu hvala.